TSC Arena novoizgrađeni je stadion u Srbiji i dom je nogometnog kluba iz Bačke Topole. Bačka Topola općina je koja broji oko 16.000 stanovnika, a njihov klub trenutno se natječe u Srpskoj Superligi. S obzirom na broj stanovnika ove općine, potpuno je opravdani kapacitet novog stadiona, koji iznosi 4.500 sjedećih mjesta. Najmoderniji stadion u Srbiji počeo se graditi 2017. godine, a službeno je otvoren 3. rujna 2021. godine. Prva utakmica na ovom stadionu bila je prijateljskog karaktera kada su snage odmjerili domaćin Bačka Topola i najpopularniji mađarski nogometni klub Ferencvaroš. Iako rezultat i nije toliko važan, ipak ćemo istaknuti da je domaća ekipa slavila rezultatom 2:1. Na ceremoniji, neposredno pred početak utakmice, legenda Ferencvaroša Tibor Gnjilaši, nekadašnji kapetan nogometnog kluba TSC-a Ištvan Kovač i predsjednik kluba Janoš Žemberi presjekli su vrpcu i simbolično teren predali na korištenje nogometašima. U objekte akademije bez stadiona uloženo je oko 10 milijuna eura, dok se očekuje da ukupna investicija samo u stadion bude oko 15 milijuna eura. Kompletni radovi na stadionu, koji uključuju hotel, spa centar, teretanu i druge sportske sadržaje, biti će završeni u ovoj godini, kada će TSC Arena poprimiti konačan izgled. Travnjak na stadionu posjeduje podno grijanje te specijalne lampe koje reguliraju rast trave tijekom zimskih mjeseci. Naravno, tu je i moderna reflektorska rasvjeta, najsuvremeniji semafori te LED reklame iza oba gola i jedne tribine. U Bačkoj Topoli je nedaleko od centralnog stadiona već izgrađena najmodernija nogometna akademija sa 5 terena, teretanama, saunama, restoranom i ostalim popratnim sadržajima. Odgovorni projektant ovog stadiona je Dragana Knažević, a odgovorni izvođač radova Tončev Gradnja iz Surdulice. Tijekom izgradnje ovog najmodernijeg stadiona u Srbiji, koji je izgrađen na mjestu starog gradskog stadiona, vodilo se računa o energetskoj efikasnosti. Investirano je u toplotne pumpe i solarne panele kako bi se umanjila potrošnja spoljne električne energije. Osim nogometa, stadion će služiti za organizaciju koncerata, kulturnih događaja, ali i drugih sportskih manifestacija. Ova arena svojim izgledom podsjeća na male engleske stadione, te se svaka ekipa u Srpskoj Superligi veseli utakmicama na jednom ovakvom stadionu. Navijači također imaju odlične uvjete jer su tribine u potpunosti natkrivene.